Veliko Kladuši ove godine po prvi put bit će realizirana jedna nova manifestacija pod nazivom Kladuška zima. Najprije da nam kažete otkud ideja, otkud sam naziv, otprilike evo znamo u budžetu je planirano naredne godine imat ćemo manifestacije u skladu sa svakim godišnjim domom. Pa, ideje u biti potekle iz kabineta općinskog načelnika, upravo radi toga što naš fokus je bio u prvoj godini od preuzimanja mandata da nova zapošljavanja, nova radna mjesta, eto to smo uspješno i odradili ovaj početak u prvoj godini i htjeli smo našim građanima ponuditi malo drugačiju veliku Kladušu, odnosno veliku Kladušu kao što je nekada bila. Zima je nešto što je očekivano, odnosno što je i period kada dolaze naši sugrađani koji žive i rade u inozemstvu. I iz tog razloga htjeli smo im pružiti jedan novi doživljaj velike Kladuše, da ne bude onako uvijek crno, tmurno ili tužne vijeste, da ide nešto ipak i veselo i da se naši sugrađani na kraju krajeva mogu osjećati svečanije kada ulaze u novu godinu. Evo znamo, dakle, vidjeli smo po programu, bit će brojni sadržaj realizirani, pa evo otprilike da pojasnite građanima šta i to očekuje. Dakle, u Kladuška zima u biti ima novih sadržaja, onako kulturno-zabavnih, isto tako i ovih prodajnih, kako smo i nazvali novogodišnji sajam, ali novogodišnji sajam u malo drugačijem svjetlu nego što je to bio godinama prije. Dakle, osim trgovaca koji prodaju prigodne proizvode sad uoči ovih novogodišnjih praznika, tu smo ponudili ugostiteljima mogućnost da jednako tako sa zanimljivom ugostiteljskom ponudom, a u skladu sa zimom, da građanima isto prezentiraju svoje usluge. Iz tog razloga smo odabrali lokalitet gradskog parka zato što nam je tu nesmetano za odvijanje saobraćaja, a s druge strane i fokus svih dešavanja je nekako i ljepši kad se održava u gradskom parku. Pa opet podsjećam da je to ono nešto što nas podsjeća na Kladušu i ranije, jer park je uvijek bio mjesto okupljanja, mjesto u kojem se život odvijao na ovaj ili na onaj način, tako da smo htjeli eto i tu simboliku da provučemo i kroz ovu manifestaciju. Ono što će od kulturno-zabavnog sadržaja nas očekivati, to će već biti subota, dakle sutra započinju ugostitelji i trgovci sa svojom ponudom, novogodišnji sajam starta dakle sutra, petak, od 9 do 23 sata, to će biti svaki dan nevezano za vikend, a u subotu nas očekuje prvi koncert koji će se također održati na otvorenom u gradskom parku, a to je grupa Okus meda iz Bihaća koji se raduju eto što će biti prvi koji će otvoriti tu kulturno-zabavnu manifestaciju. Ono što imamo interesantno, a za najmlađe naše građane, a to je jedan zanimljiv sadržaj koji će se odviti 27.12., dakle srijeda, s početkom u 4 sata, ovdje opet u gradskom parku, to je dolazak Djeda Mraza. Uz Djeda Mraza će nam doći i dramska sekcija Mali princ, koji su nas sad ugostili kad smo otvarali manifestaciju Kladuško ljeto, tako da će nam i ovu zimu i oni oplemeniti sa svojim određenim sadržajima isto tako prigodnim. I ono što će biti zabavni dio sve te manifestacije, osim Djeda Mraza i slatkiša koji će biti ovdje na pretek, jeste i gostovanje Charlija Chaplina koji će nas sigurno dosta nasmijati sa svojim skečevima, tako da će nam taj dan biti onako određen za djecu, dječji dan, ali sasvim zabavan dan, vjerujem. 29.12. petak očekuje nas još jedna grupa, to je naša lokalna grupa, mladi je to bend, Kamo sutra se zovu i vjerujem da će dečki sigurno zagrijati atmosferu bez obzira kakvi minusi nas očekivali u narednu sedmicu. Evo, mi se nadamo iz organizacionog odbora da će nas vrijeme poslušati kao što je to bilo u slučaju ljeta, da će tako i zima, pa vjerujemo da će građani ipak smoći snage da malo izađu i na svježi zrak i da uživaju eto u tim ritmovima koji će nam dečki pružiti taj dan. Za novu godinu nismo planirali doček, dakle, nove godine na otvorenom. Ono što jesmo planirali jeste novogodišnji vatromet. To je u organizaciji javno-komunalnog uslužnog poduzeća, naravno pod pokroviteljstvom općine. I to je ono što u biti svi građani i očekuju da će se desiti. Mislim da je to i naša i obaveza bila da im to obezbjedimo. A vjerujemo da će ipak građani se odlučiti da novu godinu slave na toplijem, jer bojimo se tih vremenskih neprilika prije nego prilika. Tako da nam je bila ovo sigurnija opcija. 2.1. također nas očekuje jedan koncert u gradskom parku. Tu će nastupati jedan mladi dečko, isto tako iz benda Kamo sutra, ali on će imati svoj akustični koncert i vjerujem isto da će nam pružiti lijepu atmosferu za tu ulazak u novu 2018. godinu.
Ono što mi iz organizacionog odbora smo također planirali, ali ne ovisi o nama, dakle imamo volju i želju i nadamo se da će nas tad vrijeme poslušiti, a ako budu snježne padavine, onda ćemo organizirati jednu pozijadu na lokalitetu, naravno to ćemo naknadno obavijestiti građane i na vrijeme. Vidjet ćemo da ta organizacija bude ipak subota, bez obzira što će djeca biti na raspustu već od nove godine, ali tako da pružimo eto i te zimske radosti u sklopu Kladuške zime. Posebna atrakcija ovogodišnje manifestacije samog, dakle, ovog novogodišnjeg ozračja u Velikoj Kladuši jesu ovi razni ukrasi, a posebno evo i ove kućice u parku. Pa da nam kažete, otkud ta ideja, otprilike šta će građani moći konzumirati, otprilike šta će im biti ponuđeno? Pa dakle, dok smo planirali da realiziramo Kladušku zimu kao manifestaciju i da ona ima taj poseban segment, kako smo nazvali novogodišnji sajam, morali smo razmišljati o načinu da ljudi koji će izlagati ili koji će prodavati, da imaju adekvatne uvjete u kojima će to, jer se radi o zimskim uvjetima, u kojima će to i ponuditi. Isto tako, htjeli smo upravo evo sad što ste spomenuli, dekoraciju grada, smo planirali puno ranije i jednako tako bilo je neophodno da idemo u izradu projekta kako bi izgledali ti štandovi, odnosno kiosci, kako smo ih nazvali, odnosno kućice. Iz tog razloga angažman su dobili javno-komunalnu uslužu poduzeće Komunalije, jer je to i na kraju krajeva i njihova imovina, jer njihovo je i vlasništvo, i oni su krenuli u izradu, jer je bilo isplativije da sami izradimo te kućice nego da kupimo neke gotove proizvode, kako je to uobičajeno u našem okruženju. Iz tog razloga su se i ugostitelji javili, imamo 4 ugostitelja koji će imati zanimljivu ponudu i zato pozivam građane da svakako prošetaju kroz gradski park. Dakle, ugostitelji koji inače imaju ugostiteljske objekte, ali su se prilagodili ovoj manifestaciji i tako su i prilagodili svoju ugostiteljsku ponudu. Dakle, ugostitelj će ponuditi tople i hladne napitke, zatim zanimljivu gastronomsku ponudu koju građani definitivno moraju doći posjetiti i degustirati, tako da oni ocjenu da li su zadovoljni ili ne. Zatim imamo i obrtnike koji su odlučili da će ponuditi svoje proizvode, autohtone proizvode, suvenire, tako da ponuda je zaista raznovrsna, mogu reći i autohtona, negdje i posuđena, ali u svakom slučaju bit će jedan drugačije će biti jedno ozračje, bit će drugačiji ambijent definitivno. Evo, recite nam, da li ste već osjetili neke utiske strane građana, komentare na samo ovo i uređenje grada, otprilike na samo manifestaciju? Pa dok smo uređivali grad, osjetili smo te utiske, ljudi su zaista to pohvaljivali, čak u onom trenutku dok gradska rasvjeta nije ni puštena, ova novogodišnja, jer smo čekali da sve završimo što se tiče centra, pa da onda imamo to puštanje rasvjete, evo što ste i vi zabilježili kada se to desilo. Ono što mogu reći da najbolji pokazatelj da li su građani zadovoljni, ne, su definitivno djeca koja su bila oduševljena, pogotovo u periodu kad smo je pustili, tada je došlo do smjene osnovnih i srednjih škola i onda smo vidjeli to oduševljenje i to nam je bio i povoda. Još uvodimo i dodatni sadržaj, evo kao što smo zanimljivo kroz manifestaciju Kladuška zima, ali da još malo dekoriramo određene detalje i u samom gradskom parku. Pa evo i danas je osvanuo novi detalj gdje će građani, odnosno ovih mlađa populacija, imati priliku za slikanje. Imamo jedan fotopoint, tako smo ga nazvali, sa hashtagom Kladuška zima, tako da možemo i putem Instagrama ili Facebooka promovisati ovu našu manifestaciju koju, kako ste rekli, to nam je prva, a vjerujem da će ostati tradicionalno. Za kraj, dakle, poziv građanima da dođu, da posjete, da konzumiraju proizvode, naravno i na koncert, pogotovo roditelji da dovedu djecu. Jeste, to je dakle poziv svima. Ono što sam samo izostavila za reći, a što nam je važno, da novogodišnji malo nogometni turnir, bez obzira na vanjske manifestacije, održavamo u gradskoj sportskoj dvorani i da će finale, dakle finalne utakmice sa zanimljivim sadržajem koji će nam dati plesni klub Gloria, će biti 30.12. Tako da pozivam građane, bez obzira na konzumaciju na otvorenom, da nam se pridruže u gradskoj sportskoj dvorani 30.12. kada će biti finale i dodjela nagrada najboljim ekipama. Biće nam zabavno, eto i ovaj put smo također unijeli promjenu i u taj tradicionalni novogodišnji malonogometni turnir, da mu dodamo još taj jedan razigrani sadržaj, da gledateljima bude zabavnije. I evo još jedno pitanje, dakle znamo naravno godine 4 manifestacije, da li se već radi na tome, da li će mi neke ideje? Jeste, ono što već i kabinet i načelnika i nadležna služba pripremaju jeste jedan materijal koji će pratiti općinsko vijeće, dakle ono će donijeti takvu odluku. Mi smo zamislili da Kladuša može da ponudi zanimljive sadržaje, da naši ugostitelji, obrtnici imaju dosta toga da ponude kroz sva 4 godišnja doba, tako da ćemo u narednoj godini očekivati dosta manifestacija,
oblikovat ćemo i kroz 4-godišnja doba, ali će tu biti zanimljivi sadržaj, osim onih koji je vijeće već utemeljilo, koji su tradicionalni. Tu će biti novi gastronomski festivala, zatim sajma knjige i tako dalje, ali o tome će građani na vrijeme biti i obaviješteni i informirani.